Parali su rafali nebo Rudolfu Perešinu, čast. Sve ono o čemu je ovaj hrabri pilot sanjao sada se ostvaruje, moderan avion u službi Hrvatske vojske. Pa ako se sjetimo onih Rudijevih snova i priča o F-16, jel? Ja mislim da je to izuzetno bitno jer daje taj jedan omaž čovjeku koji je sanjao nekakvom zapadnom avionu koji će u budućnosti braniti Republiku Hrvatsku i biti dio Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i oružnih snaga, tako da je to je ta poruka. Čast heroju Domovinskog rata došli su odati brojni zaljubljenici u zrakoplovstvo, među njima i predsjednik Milanović. Obožavam tog čovjeka koji je bil genijalan pilot i njemu čast zato dolazimo. Evo. Inače, guštate u avionima? Jer... Obožavam od malena, od kad znam za sebe, a imam 7 banki. Pokušavamo svake godine biti, danas malo lošije vrijeme, ali evo došli smo ipak. Čemu se veselite najviše? Čemu se veselimo? Pa ovo je lijepa jedna uspomena na našeg tu Zagorca koji je napravio veliku stvar za Hrvatsku. Ja sam Hrvat, neću i ne mogu pucati na Hrvate, legendarna je rečenica ovog istinskog junaka. Ja se volim prisjetiti još jedne rečenice, a to je rečenica koju je on često znao reći braniteljima kad ih je obilazio u bolnicama, u centrima za rehabilitaciju. Ja nisam junak, vi ste junaci i junaci su oni za koje se nikad neće saznati. Počast je odao i resorni ministar Tomo Medved, istaknuši kako će susreti potaknuti mlade ljude na vojni poziv. Rudolf Perešin svojim životom, svojim domoljubljem svjedočio je kako se voli i kako se brani Hrvatska. I zato je važno i u buduće čuvati sjećanje na Rudolfa, čuvati sjećanje na sve naše hrabre hrvatske branitelje. Lik Rudolfa Perešina oslikava sudbinu hrvatskog naroda, oslikava istinu o Domovinskom ratu. U rodnom mjestu Rudolfa Perešina uz bistu je i MiG-21. Uskoro bi i spomen kuća trebala biti gotova. Ona je sada ovog trenutka u fazi građenja. Što se tiče samog završetka, mi očekujemo da ćemo iduće godine potpisati ugovor sa Ministarstvom hrvatskih branitelja, sa Krapinsko-zagorskom županijom, nastaviti radove do kraja. Rudolfu Perešinu predsjednik Milanović ove godine dodijelio je počasni čin brigadnog generala.